Ja sebe ne mogu da prepoznam preko medija. Ja pročitam i na trenutak pomislim ko li je ovaj što sve ovo radi. I onda se pitam kako li tek neko drugi ko me ne poznaje šta li će da zaključi. Ja se za trenutak zbunim. Snajper u Švedskoj nije interesantna vijest za srbijanske medije. To je nevažna vijest. To nije bitno. To nije bitno. A šta je bitno? Bitno je, kako kažu, da je muftija dužan 5 miliona dinara za struju, 3 mjeseca. Svakog mjeseca se ista vijest objavljuje. Svakako izmišljena. Svakog mjeseca ista vijest. Naslov muftija 5 miliona duguje za struju. Pročitaš tekst, nigdje nema duga. Nego, ne znam, problem islamskog fakulteta sa elektorasom oko računa, legaliteta, legitimiteta i zbog toga se to nije realiziralo, a muftija duguje za struju. Zamislite, kada bi se izračunalo koliko državni organi duguju za struju, od parlamenta, vlade, gradova, općina, to sve državni organi, kao što su u sistemu kog ja vodim, od mešihata, ustanova, džamija, to su sve sastavni dijelovi islamske zajednice. I koje god u tom sistemu dužan, to je muftija dužan. A zamislite kad bi se izračunalo u državi koliko državni subjekti duguju struje. Pa ja mislim da bi novinari potrošili sve stranice samo da ispišu nule koliko je dužan predsjednik države, recimo. Ali to ne postoji nigdje. Ti mediji, evo ovi ovdje, i ovi što nisu ovdje, navodno ne znaju da je gradska uprava u Novom Pazaru dužna oko 100 miliona za struju. Da li ste to negdje pročitali? Pa naravno da niste, jer to su zaštićeni medvedi. Oni su s druge strane. Oni nisu tema. Njih treba zaštititi. Jer oni pripadaju istoj grupi, da ne kažem težu riječ,